Nekoliko tjedana prije svoje smrti Stanko Barbarić, unuk brata Petra Barbarića, cjelokupno obiteljsko imanje darovao je Travničkom sjemeništu, odnosno vrh Bosanskoj nadbiskupiji. Stanko je temeljito obnovio Petrovu rodnu kuću, izgradio niz popratnih sadržaja i učinio je oazom spokoja i molitve. A njegova je posljednja volja da to služi budućim odgoju svećenika. Zato ovdje imamo centar gdje se može održavati i seminari i duhovne vježbe. Uz dozvolu mostarskog biskupa monsinjora Petra Palića, danas je blagoslovljena prostorija koja će služiti kao kapelica. Tako da će svakog četvrtka na večer biti tu sveta misa za javnost, a druge dane će biti samo za one koji tu obavljaju duhovne vježbe i seminare. Tako da izvršavamo posljednju volju pokojnog Stanka. Izvršenjem posljednje volje Stanka Barbarića, odnosno blagoslovom kapelice u Šiljevištima u Župi Klobuk, Hercegovina se na neki način odužuje slugi Božijem Petru Barbariću, baš kao što je to učinila i Bosna otvaranjem katoličkog centra. To je jedna lijepa poveznica sa rodnom kućom i mjestom gdje on počiva u sjemeništu. To je možda Stankova posebna bila želja da se ta poveznica ostvari. I mi smo mu zahvalni da je to tako zamislio i zahvalni smo da nas je zadužio da to ostvaruje. U Travniku je njegov grob, a u Klobuku njegov spomen dom. Hodočasti se i moli na ta oba Petrova mjesta, a od danas njegova rodna kuća ima i puno veće duhovno značenje.